Poštovani gledatelji, dobrodošli u Otočke putopise. Ovoga tjedna s vama smo u nešto laganijem tonu, no inače. Govorit ćemo o 6. kupu dobrovoljnog vatrogasnog društva Komletinci, zaviriti u vinoteku Iločkih podruma i na koncu podsjetiti na ozračje koje je vladalo na predstavi Publika to voli u prepunoj dvorani Doma kulture u Otoku. Ostanite svakako s nama. Na igralištu mjesnog nogometnog kluba Slavonac u Komletincima održan je 6. kup DVD-a Komletinci. Natjecanje je okupilo 29 vatrogasnih ekipa različitih dobnih kategorija s područja cijele županije, ali i šire, čiji članovi su spremno pokazali stečeno vatrogasno znanje. Sama pobjeda u ovom slučaju niti organizatoru, niti sudionicima nije bila prioritet, već približavanje vatrogastva široj zajednici, u čemu se na koncu i uspjelo. Svaki uzrast imao je za cilj izvesti vježbu sukladno svojim godinama, od malih vatrogasaca do onih starijih. Najzahtjevniju su imali naravno seniori, koji su i koristili najviše opreme. Pa koristit će se tu brentače i brentače imamo navodno vozilo tu što uzimo vodu i njega. S tim da u vježbi imaju brojevi od 1 do 9, broj 1 je zapovjednik koji mora prvi sve cijelu stazu pretrčati, doći na ovo mjesto gdje je ovdje obilježeno. A crveni, što se zove 2, 3, 4, 5 pumpači, ciljači, oni dolaze do, što u sto bržem vremenu, dolaze do ovih brentača i moraju napuniti 5 litara vode, gdje je onda signal uključi da mogu ići na lijevu stranu, postaviti šta im kojim broj piše, to moraju postaviti i tamo se postrojiti. A iza toga dolaze žute oznake 6, 7, 8 i 9. Oni moraju razvući svaku po jednu C cijev koja je 15 metara i te cijevi moraju ići preko tih pregrada. Imamo pregrade, tunel, tamo ima bazen i ovdje ima klupa. I kad te 4 cijevi razvuku moraju preći ovu letvicu da ne bi dobili negativnih poena ako ne su negdje skratili te cijevi. Nosači odlaže u vamo, imamo jednu kašetu, žutu posudu i oni na desnu stranu idu i vežu čvorove. Znači moraju svako svoj čvor svezat. Kad se svi oni postroje, zapovjednik diže ruku da je vježba završena, suci štopaju vrijeme i onda se normalno gleda plasman, s tim što uz to ide i broj godina. Znači što je mlađa ekipa, dolazi, dobiva dodatne bodove, to jest manje sekundi mora štafetu istrčati. I kad se zbroji vježba i štafeta, dobijemo prvi, drugi i tako dalje. Okupio je 6. kup DVD-a Komletinci 29 ekipa s područja cijele Vukovarsko-srijemske županije, ali i šire, koji su na ovaj teren došli pokazati stečeno vatrogasno znanje. U mnogim slučajevima vatrogastvo je ljubav koja se prenosi iz generacije na generaciju. Moj tata je isto vatrogascima i on je stalno tako išao i meni to počelo zanimati. I onda sam ja isto tako, ajde idem vidjeti kako je probat malo. Jutro sad mi se dosta sviđa, stalno natjecanja, druženja. Kod nas isto tako sjednice, u biti druženje. Druženje uz rad pokazuje se u ovom slučaju kao prava kombinacija. Svi u ekipi imali su svoj dobro si poznati zadatak, a glavni zadatak ovog natjecanja, kako su nam rekli mnogi sudionici, nije bio podići pehar i osvojiti titulu najboljeg, već nešto sasvim drugo. Takve teorije se držao i domaćin prilikom dobro obavljenog posla organiziranja kupa. Pa cilj ovog natjecanja je omasovljavanje vatrogasaca. Počeo od mladeži, od dječjeg uzrasta pa onda do dalje da bi imali kasnije prave vatrogasce, operativce za izlazenje na požare. Pa sama ne možete dobiti operativca, nije to prosječna postrojba da dođete na biro i uzmete vatrogasnog tehničara. Mi kao dobro vatrogasno društvo moramo raditi sa djecom od 6 do 12, s ove strane ima oprema za 6 do 12 vježbu, pa imamo mladež 12 do 16, onda poslije 16 godina do 18 ne može položiti za vatrogasnog ispitnog vatrogasca, ali može raditi te vježbe, a smisao tih vježbi je okupljanje. Okupljanje članstva, znači samo okupljanje se provodi kroz natjecanje. I normalno onda dolazi, zato se zove društvo, jer druženje. Stari naziv društvo, udruga, ali vatrogasno društvo.
i dolazi do druženja i upoznavanja, pa i iskustava, a i voditelje. Neko zna više, neko manje, pa se tu razmjena iskustva isto. Jer neka vježba se može napraviti po pravilniku, ali uz neke određene, da ne kažem cake, može se napraviti brže. Tako onda jedni i drugi prepisujemo i koliko je ko zainteresiran, tako i bude. Operativci, na sreću, svoje vještine u posljednje vrijeme uglavnom prikazuju na ovakvim natjecanjima. Potrebe za intervencijama i nisu toliko česte. Pa protekle godine nismo imali, hvala Bogu, puno intervencija i imali smo dva požara, a to su ovi obični požari, ti ovi srnjaci i to smo uspjeli ugasiti, lokalizirati i tehničke intervencije, to su ispumpavanje bunara. Spremnost su komletinački vatrogasci pokazali i ovom prilikom. Nadajmo se da će u budućnosti imati još manje prilike prezentirati ju u stvarnim situacijama. Za kraj, vratimo se na Kup. Kao što smo već spomenuli, pehar ovom prilikom nije bio prioritet, već poticanje mladih da se pridruže vatrogasnim zajednicama. A u tom slučaju, organizator je odnio pobjedu. Pa privuklo me to što sam bio kao dijete, sam postao vatrogasac i želio sam i kad odrastem da budem vatrogasac i sad sam u mladeži i kad narastem bit ću vatrogasac. Znači to je od najmlađih vatrogasaca do seniorskih uzrasta. Tu su nam predstavnici iz Osječko-baranjske, Vukovarsko-srijemske, Brodsko-posavske i evo imamo DVD iz Pule, znači Istarske županije. Ono što je bitno naglasiti da vatrogastvo se radi korak po korak, da ono što danas tipa u gospodarstvu, u obrazovanju se događaju jedne određene praznine u ljudima. Županijska vatrogasna zajednica zajedno sa svim dobrovoljnim vatrogasnim društvima Vukovarsko-srijemske županije radi jedan odgovoran i ozbiljan posao gdje je od najmlađih dana ili ovi djece koje se bave vatrogasom do seniorskih ekipa ima jedan kontinuirani razvoj gdje evo jedno jamstvo, jedna sigurnost u našoj županiji da vatrogastvo koje ima veliku i dugu tradiciju sigurno neće tako brzo nestati. Bila je ovo i generalna proba za mladež uoči najvećeg vatrogasnog natjecanja. U petom mjesecu smo bili domaćini županijskog vatrogasnog natjecanja za djecu i mladež. To županijsko natjecanje je dalo tri muške i tri ženske ekipe prvoplasirane za državno natjecanje koje će biti za nedjelju dana. Stoga smo mi i pomjerili termin našeg kupa zato što je za nedjelju dana državno natjecanje u Zadru. Znači ovo je bilo generalno proba za mladež, mušku i žensku koji se plasirali na državno natjecanje u Zadar. S time smo pridobili i ekipe iz drugih županija koji isto žele da se oprobaju, znači zadnju provjeru pred državno, tako da imamo iz Osječko-baranjske županije, iz Đakova, imamo ekipe iz Budrovaca, iz Beravaca, Brodsko-posavska županija i naš DVD prijatelj iz Pule, znači Istarska županija. Dodajmo i to za kraj, pred članovima DVD-a Komletinci je i vrijedna obljetnica. Naime, ovo društvo na godinu slavi 120 godina postojanja. Za društvo samo, društvo je osnovano 1899. godine, mi na godinu slavimo 120 godina, to će biti jedan fini jubilej, jedan smo od najstarijih društava, pa i u Hrvatskoj, tako reći. Da. Mislim, lijepo je za Komletince, malo mjesto, a 120 godina vatrogastva u Komletincima. Udruženje, degustaciju najfinije kapljice, tamburaše i domaće gastro specijalitete u Otoku je i službeno otvorena vinoteka Iločkih podruma, dok je Iločki vinarski div ovim poslovnim potezom odlučio nastaviti umrežavanje u slavonskim mjestima, otočani su uz kvalitetnu vinarsku ponudu u svom gradu dobili i dvoje novouposlenih sugrađana. U Slavoniji, Baranji i Srijemu uz finu kapljicu tamburica ide jako dobro, a domaći specijaliteti još bolje. Tako je bilo i u Otoku. Ovdje pravimo naše iločke lepinjice koje jako dobro idu uz naša iločka vina. Koja su otočani u veseloj atmosferi imali prigode degustirati, ali i kupiti na službenom otvorenju vinoteke Iločkih podruma u njihovom gradu. Ponuda je odlična, tako da ima svih vrsta, cijene su ok. Inače, Iločko vinogorje ima
dugu tradiciju i mislim, smatram da su njihova vina jedna od boljih u Hrvatskoj. A i trebamo forsirati svoje proizvode da se što više kupuju i da i Iločki kraj ide naprijed kao i drugi krajevi u Hrvatskoj. Ovo je svakako jedan dodatni plus, jedna dodatna ponuda u samom gradu Otoku. Da, do sad to nismo imali i evo sad je to otvoreno. Ljudi će naći interes da kupuju, neko će kupovati skuplja, neka malo manje skuplja, ali uglavnom ima, ponuda je velika i mislim da je ponuda za sve, za svaki džep. Volite li vi piti vino? Pa, ponekad uzmem neki gemišt, ali da, popijem nekad. I to isključivo Iločku graševinu. Iločka graševina, traminac, šardonej, rajski rizling, roze i ostale sorte na izbor otočkim vinoljupcima. Pa, pošto smo mi vinarija iz Srijema, nama je bio interes da budemo u Otoku. Znači, Vinkovci i ova sva mjesta okolna koja pokrijemo Slavonski Brod, onda istog razloga smo jednostavno definirali da bi trebali biti ovdje. Sam gradonačelnik gospodin Šarić je zamolio, pošto smo mi eminentna vinarija, da bi volio da dođemo ovdje. Ljudi vole na način na koji mi to radimo, vode to točena vina, znači nikome ne konkuriramo, ali jednostavno evo, da se svako podsjeti da imamo dobra vina. I nagrađena vina. Pa evo sad iz Njemačke došla baš velika nagrada, veliko zlato za traminac, izborna berda prosušenih bobica, to je, ponosni smo jako na to što smo dobili, a ovome stalno dolaze nagrade, Pariz, ovo, ono, tako da jednostavno nema više nikam spremati tolke medalje koliko dobivamo. Ne? Ali jednostavno ta kvaliteta koju mi imamo, stalno ulažemo jednostavno u vinariju, u tehnologiju i sama tehnologija daje rezultate. Tako da i Vera Zima, koja je naša glavna enologinja, više od 20 godina u podrumu, stvara sjajna vina koja su pitka, lagana i ljudi jednostavno uživaju u tome. I ovdje da kako ponuda bogata? Da, ovdje je naš u biti cijeli asortiman koji imamo 70 artikala. Ne? Sad svi naši Iko Reka kanali ili teljeri jednostavno imaju 10 facinga, ne? A 60 facinga jednostavno nemate kam sa njima. Onda smo iz tog razloga jednostavno i počeli otvarati na takav način na teke da možemo i ostali program naš jednostavno ovaj prodavati. A uz vrhunska vina dodatni plus otočanima i dva nova radna mjesta. Drago mi je da su evo Iločki podrumi našli interes da i u Otoku otvore svoju kušaonu i prodaju vina. Mene je to osobito drago jer sam ja 4 godine svog radnog vijeka proveo u Iloku pa sam i emotivno vezan uz Ilok. A s druge strane, ono što je nama najvažnije, to su i dva nova radna mjesta za naše otočane. Ja se nadam i mi ćemo se potruditi koliko bude u našoj moći da pomognemo i Iločkim podrumima da ova kušaona i prodaja što duže opstane. Vidimo da već sada ima interesa ljudima i nadamo se da tako biti u budući. Moglo bi, kažu Iločani, jer koliko god Slavonce više povezivali sa žesticama poput rakije, imamo i kulturu pijenja vina, a to će, vjeruju, biti vidljivo i u najmlađem hrvatskom gradu. Najveća evolucija u vinskom biznisu je desila se prije 10 godina. Znači, ljudi su počeli jednostavno kušati vina na drugačiji način, ugostiteljstvo to primjenjuje. Mislim da su ljudi jako educirani po nekim pitanjima. Vidite da jednostavno hoće popiti dobra vina. To je razlog svega toga. A sve to donijet će, vjeruju novi partneri, i dobre zajedničke rezultate. U to ime razmijenjeni su dakako i prigodni darovi. Scena Martin Hrvatskog doma Vukovar djeluje 4 godine. Riječ je o amaterskoj družini koja živi za kazališne daske i koja je postavila već nekoliko predstava. Posljednja iz njihove radionice je naziva Publika to voli, koju su odigrali u prepunoj dvorani Doma kulture u Otoku. Nakon odigrane predpremijere u Hrvatskom domu u Vukovaru pa igranja u Sinju, grad Otok je 3. grad u Hrvatskoj kojoj je amaterska družina Scene Martin Hrvatskog doma Vukovar izvela komediju Publika to voli za one 18+. Predstava Publika to voli je komedija nastala prema tekstu Woodya Allena. Ovo je naša obrada tog teksta, Old Saybrook.
I riječ je o braku, prevarama, ljubavi, naravno sa sretnim završetkom jer publika to voli. Iziskuje kao prosječna predstava koja se radi. Znači, normalno vrijeme pripreme predstave, ništa specijalno. Pogledaj! Guske su navratile. Divne guske na lijepom plavom grudu. Moja žena ima tu pjesničku crtu. Uvijek imala, još dok smo bile male. Guske na putovanju sa sjevera na jug. Navratile kod nas da malo predah. Brčkaju se tu nekoliko dana, pa nastavljaju svoju selidbu. Rekao sam ti da će Vukovar postati i mjesto. A što možemo naučiti od gusaka? Da je ljepota prolazna. Dame i gospodo, moj muž, plastični kirurg. Hvala, hvala. Hvala, hvala. Hvala, hvala. Hvala, hvala. Za guske? Pa ne, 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 ne. Za Nenada i Suzanu. Sretna godišnjica. Sretna vam. Hvala. Hvala. Vukovarski glumci amateri predstavu su odigrali pred prepunom dvoranom Doma kulture u Otoku. Trenutno igram u ovoj predstavi kao glumac. Jedan simpatičan lik jednog Bosanca koji u ovome današnjem našem vremenu naravno ima sve odlike jednog pravog muškarca. Vara svoju ženu kao i ona njega što vara. I naravno pokušava to sakriti na svoj nesebičan način, ali voli sve znati. Kompleksan lik, zanimljiv. I mislim da sam ga dosta dobro riješio. Nadam se da će se publici svidjeti ova povratna informacija koju smo do sada dobivali iz te predstave je vrlo, vrlo zadovoljavajuća. Znači, to je samo jedan poticaj za nastavak dalje. Zdenka, joj, joj, tiktice. Dobar dan. Dobar dan, nadam se da vas ne prekidamo. Upali smo samo tako. Da, da, da. Ja sam Halik Filipović, a ovo je moja hanuma Zdenka. Znate, bili smo ovdje u blizini pa rekoh, hajde da navratimo. Mi smo ovdje neka živjeli 9 godina. Kako tko? Stvarno? Da, prodali smo kuću gospođi Vudić. Aleni Vudić, slavne spisateljici. Da, mi smo ovdje tek godinu dana. Nenad Burić, Suzana, moja supruga. Znamo je, upoznali smo se. Sjednite, sjednite. Hvala, hvala. Ne želimo smetati, mi smo se preselili u Otok, a danas smo došli ovdje malo predahnuti, možda probrčkati se na Dunavu i nastavljamo dalje. Ma molim vas, raskomotite se, osjećajte se kao kod svoje kuće. Jeste za piće? Jašta, jašta, molim, molim, molim. Davide, poziš. Mora se priznati kako je tematika predstave za današnje vrijeme vrlo aktualna. Nerijetko se o njoj razgovara u gradskim i seoskim kuloarima, no ipak sa zadrškom, ali i mišlju da priča ipak neće doći do glavnih aktera. Jasna vara znači svog muža sa šogorom. Jasna nezadovoljna u braku zato što je muž zapostavlja zbog nogometa, znači frustrirana, a i sama malo voli se tako poigrati što muž baš ne podržava, pa eto našla je ko podržava, međutim ispostavilo se da i on još gori papak od njenog muža. Pogledajte ga, molim vas, kao da se smije. Pa ja glumim ortodonta Nenada koji ima zapravo vrlo sretan brak, međutim voli tako šarati sa strane jer prilika čini lopova, jel tako? I onda završi sa ženinom sestrom. Ali to se sve onda otkrije i na kraju on ispadne zapravo papak. Za guske? Pa ne, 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 ne. Za Nenada i Suzanu. Sretna godišnjica. Sretna vam. Hvala. Simboličan naziv predstave Publika to voli kazuje da publika prihvaća ovu tematiku koliko god se radilo o tabu temi. Dvorana Doma kulture u Otoku bila je ispunjena do posljednjeg mjesta jer tamošnji stanovnici vape za kulturnim zbivanjima. Često dođemo ovdje u kazalište, volim inače kazalište, pa mi je to najbliže mjesto gdje mogu doći. Evo i večeras sam došla za ovu predstavu, nisam znala ništa ni o čem se radi. Svidilo mi se kad se to i desi, praštanje, to je velika i prava vrlina.
ali to ne možemo sami, nego uz Božju pomoć. Evo to. Dojmovi su odlični, ovo je dobro došlo malo za promjen da se nešto tako događa u Otoku. Mislim, ja sam inače iz Prilaka, ali u našoj toj okolici. Predstava je bila jako dobra i dobro je bilo što je bio naputak da nije baš za mlade, nego da je baš za odrasle. Tako da ono, tematika je malo tako za odrasle, pa mislim da je... Ono nije baš za mlađu publiku. Mislimo po ovim dosadašnjim izvedbama da nam je ovo predstava koju publika najbolje prihvaća u odnosu od svih naših dosad predstava. Članovi amaterske družine Scene Martinu u pripremi su za novi kazališni komad koji će postaviti na daske. Tko zna, možda opet zaigraju na otočkim daskama. Šušu, sive šuškaju oko. Toliko u ovom izdanju emisije Otočki putopisi. Vidimo se ponovno za 2 tjedna. Hvala što ste bili s nama. Ostanite i dalje uz naš program. Doviđenja.